Poštovani moji, svi Bošnjaci širom svijeta, želim izraziti na ovaj način, kako bi rekla, svoje, neka me prvo shvate saučešće, a neke vječni rahmet svim žrtvama genocida Srebrenice. Prvo moram da kažem zašto sam tu, jer moja rođena majka je poginula 1992. od granate u Sarajevu. Prije toga je ranjena od snajperista, a znamo šta se je dešavalo u Srebrenici. Sve i da hoće, širom svijeta, ne može se nikad zaboraviti Srebrenica. Svaki čovjek koji živi na ovoj planeti preneće i budućim generacijama šta se je desilo u Srebrenici. Pobiti nevine ljude, civile, cijeli svijet zna o Srebrenici, samo najhrabriji momentalno širom svijeta govore pred medijima i to daju do znanja svima u Srebrenici da oni nisu sami i žao mi je ako ove riječi pogode majke Srebrenice. Teško mi pada kao Bošnjakinji kad čujem na svim medijima koje ja pratim, kažu mi smo ostale same. Ne, Munira Subašić, Hatidža Mehmedović i da ne nabrajam koje ja sve znam na pamet, vi niste same. Biće mi drago ako čujete ovu moju izjavu. Sve majke svijeta koje vole svoju djecu, one su sa vama. I sva djeca svijeta koje vole svoje majke, oni su sa vama. Budite sigurne da vi niste same. Sve dok živimo i hodamo dunjalukom do sudnjeg dana, sa Srebrenicom je iz cijelog svijeta pošten i častan narod koji se boji Boga, koji se boji Allaha. Toliko od mene. Nadam se da ćemo u Makedoniji, ovo mi je želja, svi Bošnjaci na ovaj dan u Makedoniji biti u većem broju na ovom maršu mira.